Imala sam kandidu godinu i po dana i znam kako se osjećate. Pokušala sam sve, pratila dijete i terapije koje su mi lekari prepisivali. Na kraju sam jedini spas našla u promjeni ishrane. Toliko sam sigurna u ovu metodu da vam vraćam novac ako ste se pridržavali svega iz priručnika i niste ozdravili. U svakom momentu me možete kontaktirati putem maila za više informacije i savjeta. Naručite svoj primjerak e-knjige već danas.